step into the place and better believe that you can see we're gonna rock and never stop it. Here we go. Ja sam Bruno Langer, Atomsko sklonište. Pozdrav, ja sam Igor Delać. Dragi svi, pozivam vas da dođete na košarkaški turnir u Županju. Ja sam Franjo iz Branca. Ćao, mi smo Frajle. Dobro, dragi moji ljudi, ja sam Pero Galić, pjevač grupe Opća opasnost. Ja sam se seksualne grupe Zabranjeno pušenje. Pozivam vas sve na međunarodni košarkaški turnir u Županju. Ja sam Damir Urban, dođite. Pozdrav svima, ja sam Mija Dimšić. 2.9. dođite u sportsku dvoranu Gimnazije u Županji. 2.9. u Županji. Pozdrav svima, ja sam Livio iz Divljih Jagoda. U Županji 2.3. rujna na međunarodni košarkaški turnir za kadetkinje. Pozivam vas da 2.3. dođete u sportsku dvoranu Gimnazije u Županji. 2.3. rujna. Pozivam vas da 2.3. rujna dođete u sportsku dvoranu Gimnazije. 2.3.9.2017. godine. Sportska dvorana Gimnazije u Županji. Košarkaški turnir za kadetkinje. Vidimo se. Nemojte propustiti 2.3. rujna međunarodni košarkaški turnir za kadetkinje. Na međunarodni košarkaški turnir za kadetkinje. Ćao! Na međunarodni košarkaški turnir kadetkinja u Županji. Pozdrav i vidimo se za kadetkinje. Wow, to moram doći vidjeti.